Riznica Božih obećanja 12. rujna Jedan je većina Tekst Jedan čovjek između vas tjera će tisuću, jer je hova Bog vaš vojuje za vas, kao što vam je rekao. Knjiga Jošuina, 23. poglavlje, 10. redak Komentar zašto prebrojavati glave? Jedan čovjek sa Bogom je brojni, iako na drugoj strani može biti tisuću neprijatelja. Ponekad možemo imati i previše pomoćnika da bi Bog radio sa njima, kao što je slučaj bio sa Gideonom, koji nije mogao učiniti ništa sve dok nije pojačao svoje snage tako što je prorijedio njihov broj, ali Jehovinih slugu nikada nije premalo da bi ih koristio. Kada je Bog osnivao svoj narod, on je pozvao samo Abrahama i blagoslovio ga. Kada je pobjedio ponosnog faraona, on nije koristio nikakvu vojsku, već samo Mojsija i Arona. Služba jednog čovjeka, kako to neki ljudi nazivaju, je bila mnogo više korišćena od strane Jehove nego uvježbane čete ljudi sa svojim zapovjednicima. Da li su svi Izraelci ubili toliko neprijatelja koliko je sam Samson? Šaul i njegovi vojnici pobiše svoje tisuće, a David desetke tisuća. Jehova može dati neprijatelju veliku nadmoćnost, pa ga ipak uništiti. Ako imamo vjere, onda imamo Boga uz nas. I što je onda mnoštvo ljudi protiv nas? Jedan pastirov pas može voditi ispred njega ogromno stado ovaca. Ako te Jehova šalje o moj brate, njegova snaga će ispuniti svoju božansku svrhu. Zato se oslonite na ovo obećanje i budite veoma hrabri